Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Večeras, zalaskom sunca, nastupa Ramazanski bajram. Dočekujemo ga kao nagradu za naš trud u mjesecu Ramazanu, gdje smo kroz post, namaz, učenje Kur'ana, dobrovoljne namaze nastojali pridobiti Allahovu milost i zaslužiti Allahov oprost. Nastojali smo u pokornosti Allahu Dželešanu i poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem očistiti svoju dušu i tijelo i tako da čiste duše dočekamo Bajram. Neka nam duše nikome zlo ne misle, neka nam misli budu čiste. Uvijek želimo drugima isto što i sebi. Neka nam bajramski dani uliju snagu i opredjeljenje za činjenje dobra. Budimo od onih koji čine dobro, a odvraćaju od zla. Neka nam je porodica na prvom mjestu. Podijelimo radost Bajrama dostojanstveno sa porodicom, komšijama i prijateljima. Svim muslimanima i muslimankama u Prijedoru i Bosni i Hercegovini, kao i u našoj dijaspori širom svijeta, želim sretne i beričetne dane Ramazanskog Bajrama u želji da ih provedu u zdravlju, veselju i sreći. U svoje lično ime i u ime Međlisa Islamske zajednice Prijedor svima vam od srca želim čestitati Bajram riječima Bajram Šerif Mubarek Olsun.